Dobro večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u još jedan moment. Večeras, kao i svake srijede, smo sa vama, s novom temom i novim gostom. Tema večeras je hrvatsko gospodarstvo, trenutno stanje, razvojne mogućnosti i općenito pitanje kamo sutra. Zbog toga je naš večerašnji gost kompetentna osoba za to područje, gospodin Miljenko Labetić, doministar gospodarstva, također resorni savjetnik za regionalnu ekonomiju i suradnju. Dakle, gospodine Labetiću, prije svega dobro večer, dobrodošli u naš studio. Vaš resor je delikatan kotačić u državnom ekonomskom mehanizmu i kao takav neposredno djeluje na gorući problem države, gospodarstvo. Što po vama koči, ako zaista je koči taj teško dostižni prosperitet ljudi ove zemlje? Di ću govoriti? Molim? Di ću govoriti? Pa, tu mikrofon imate. Evo mali. Aha, pa potrebno je već povećati... Što radite? Vaš mikrofon imate, tu. Ha. Gospodine Labetiću, i... politički magazin Moment, razgovarali smo o gospodarstvu, sjećate se, milijunsko gledateljstvo vas prati. Potrebno je veće cijene, dug manji. Da? I potrebno je poveća zaposlenost ili smanjiti nezaposlenost. Ma to što govorite, gospodine Labetiću, više manje već svi dobro znamo. Kako postići konkretne ciljeve? To vas ja pitam. Pa... postoje stručnjaci. Na simpoziju su oni i nekako rade, a i napori i dosta... Govorite mi nesuvisle stvari, gospodine Labetiću. Pa ne možete poboljšati ekonomiju tako da povećate plaće. Konkretne stvari zanimaju moje gledatelje i mene. Što je sa privatnim sektorom? Privatni sektor je glavna uzdajica hrvatskog gospodarstva. Je li vi to čitate s ruke? Nekako... Je li vi to čitate s ruke? Na hrvatskoj televiziji? Veća ekonomija. Do ministar gospodarstva. Inflacija. Krasno. Inflacija. Inflacija. Pogledajmo sada prilog kolege Milića u kojem ćemo vidjeti što običan puk misli o našoj današnjoj temi. Inflacija. Što po vama koči zamašnja hrvatskog gospodarstva? Gdje ću govoriti? A bit će ova neadekvatna fiskalna politika. To loše utječe na ove malo i srednje poduzetništvo. Pa ste vidjeli slučaj Plibex banke? Dosta, ne treba ništa govoriti o tome više. A baš sam neki dan čitala u Business Today o problemima oročenih depozita u bankama srednje i istočne Europe i baš mi se učinilo interesantno. Što po vama koči zamašnjak hrvatskog gospodarstva? Di ću govoriti? Problem je što ovi gori ne kuže da su nam kreditni potencijali malo preopterećeni, znaš. Ne možeš toliko fiskalnih instrumenata imati ono stabilnu kunu. Kužiš ti mene išta, nema veze. Trijale bi ovi gori iz HNB-a malo pripazi na kreditnu masu, zna, ono, nismo na pazaru, ej. Da, vidjeli smo što misli prosječni građanin ove zemlje. Vratimo se sada malo stručnjacima. Dakle, gospodine Labetiću, što vi mislite o ovome? Da. Šta da? Ekonomija, to što su oni rekli. Dobro, bravo. Prokomentirajte nam onda samo još za kraj našeg današnjeg ugodnog druženja ovaj graf kojeg je izradio hrvatski, tu ga možete vidjeti na malom monitoru, hrvatski zavod, neki problem? Boje, kričave su. Ma kakve boje, pa plava jedina boja na glava i me boli je tu. Gdje? Tu. Ma gospodine Labetić, ćemo se danas malo ozbiljiti. Ali oči mi gore... kao da je zmije sišu. Ma koje zmije, majke ti mile?